Na konferenciji za medije u Krapini Upravni odjel za javnu nabavu i EU fondove predstavio je sve odrađeno od svoje strane tijekom protekle godine. Radi se o zahtjevnom, stručnom i stresnom poslu u kojem i te tako uspješni rezultati govore kako je odrađen. Osnovni naš posao je priprema i provedba postupaka nabave i to otvorenih postupaka sukladno Zakonu o javnoj nabavi, isto tako i postupaka jednostavne nabave sukladno pravilniku o provedbi postupaka jednostavne nabave roba, radova i usluga. Isto tako smo se puno prošle godine bavili i nabavom roba, radova i usluga vezane za obnovu koja se provodi sukladno pravilniku koji je specijaliziran upravo za nabavu te vrste radova, roba i usluga. Kad pogledate listu rezultata rada u 2023. godini, pa nije samo Krapinsko-zagorska bila županija u obnovi u Fondu solidarnosti, pa i grad Zagreb je. Sisačko-moslavačka županija je. I druge županije su i Zagrebačka županija je u tom postupku. A gledajte rezultat. Da to možete odraditi, to mora biti sve savršeno organizirano, sve savršeno pripremljeno i sve savršeno i odrađeno. Ovo su konkretni rezultati rada, odnosno ono što smo napravili u protekloj 2023. godini. Nabrojani su svi provedeni postupci, odnosno raščlanili smo ih na otvorene postupke javne nabave, na postupke jednostavne nabave, na postupke jednostavne nabave koji se tiču obnove, te smo tako ukupno sklopili 53 ugovora vrijednosti 12.823.091 euro. To je prilično velik broj ugovora. Pročelnica se osvrnula i na provedbu rezultata provedbe poziva vezanih za Fond solidarnosti Europske unije. Ugovorene su 54 operacija, ukupna vrijednost operacije bila je 35.418.000 eura, ukupna bespovratna sredstva su iznosila 34.693 eura, ukupno isplaćena sredstva 34.027.418 eura. Znači da je postotak iskorištenosti bio 98%. Sjećate se onog datuma, imali smo puno koordinacija, da su projekti trebali biti zapravo provedeni do 30.6.2023. godine. Nakon toga se u zadnjem mjesecu odlukom Vlade Republike Hrvatske zapravo donijela odluka za sve one koji su bili u statusu radova u izvođenju, mogli su nastaviti, odnosno završiti te projekte, a taj dio ostatak zapravo koji nije bilo moguće do tog dana biti isfinanciran, financirao se iz državnog proračuna. Također, zaključno, teško da se može ponoviti takva godina. Bilo bi sjajno da u jednom trenutku krenemo sa izgradnjom centra zdravlja srca i mozga u Krapinskim Toplicama, sa nastavkom brze ceste Zlatar Bistrica, Marija Bistrica, sa dionicom Đurmanec Jesenje prema Varaždinu. Kad bi ta tri projekta istovremeno startala sa Lepoglavskom spojnicom, znači brzom prugom koja bi trebala ići Bedekovčina, Poznanovac preko Peršavesa dole ispod na Lepoglavu, onda bi mogli doći zapravo do jednog takvog ogromnog iznosa koji je prošao preko leđa našeg upravnog odjela za javnu nabavu i fondove u 2023. godini. Treba na kraju istaknuti kako je za 2024. godinu pripremljeno već 16 otvorenih postupaka javne nabave u iznosu nešto većem od 4.700.000 eura.